gdje ćemo sada našu Nikolinu Zavišić koja prati prosvjed. Nikolina, što je povod za održavanje, direktan povod za održavanje ovog prosvjeda i koji su još zahtjevi okupljeni? Pa povod je tragedija na Pagu. Radi se definitivno o slučaju za kakav Hrvatska još nije čula. Znači, krajem veljače otac je bacio 4 malodobne djece s prvog kata obiteljske kuće. Radilo se o djeci koja imaju 3, 5, 7 i 8 godina. Jedna djevojčica je imala teške ozljede, ozljede opasne po život. Liječnici su se izborili za njezin život. Djeca su u ovom trenutku dobro, no taj slučaj je ukazao na brojne manjkavosti, da tako kažem, sustava i institucija. Kako se ispostavilo, Centar za socijalnu skrb u Zadru je imao informacije o toj obitelji. Što više, roditelji te djece već su bili kažnjeni uvjetnom kaznom zatvora zbog zanemarivanja djece. Sud na Pagu je bio pokrenuo postupak za oduzimanje roditeljima malodobne djece, no taj postupak nikada nije bio proveden. Zbog svih tih propusta, ravnateljica Centra za socijalnu skrb u Zadru je bila prisiljena, je zapravo dobila otkaz, bila je prisiljena podnijeti svoju ostavku. No, s druge strane, izašli su na ulicu i sami djelatnici Centra za socijalnu skrb u Zadru koji su ispričali drugu stranu priče. Oni su rekli da ih je premalen broj na sve korisnike, da nemaju dobre uvjete rada, prije svega da im nedostaje i automobila. To je zapravo nešto najosnovnije, nešto što im omogućuje da zaista rade onaj posao za koji su plaćeni, da odu na teren, da odu u obitelj, da provjere što se događa u 4 zida. Također, taj slučaj je na Pagu pokazao i da je pravosuđe manjkavo. Između ostalog, saznalo se da se za zlostavljanje djece u Hrvatskoj izriču pretežno uvjetne kazne zatvora. Da ti sudski procesi, iako su u pitanju malodobna djeca, znaju trajati čak godinama. Saznalo se i za neke nevjerojatne slučajeve, kao za jednu sutkinju prekršajnog, visokog prekršajnog suda. Zbog njenog nerada je 700 predmeta otišlo u zastaru, od toga 150 predmeta, najmanje 150 predmeta se odnose na obiteljsko nasilje. Konkretno to znači da nasilnici nikad neće biti kažnjeni, da ti sudski slučajevi nikad neće doživjeti svoj pravosudni epilog. Moram reći da ove teme o kojima se danas govori, ova crna statistika o kojoj se sad u ovom trenutku govori na ovom prosvjedu, nije ništa novo. O tim se temama zadnjih godinu dana govorilo u hrvatskom društvu, jer je to bio dio, da tako kažem, ratifikacije uzroka i razloga za ratifikaciju Istanbulske konvencije. Hrvatska ju je prošle godine ratificirala, ali ovaj prosvjed i svi slučajevi koji su se u međuvremenu dogodili može se reći da su pokazali da ništa nije učinjeno na ratifikaciji te konvencije. Konkretno, ratifikacija i ova inicijativa u svojim zahtjevima traže da se nasilnici ne kažnjavaju po prekršajnom zakonu, odnosno da se kažnjavaju po kaznenom zakonu. U Hrvatskoj su u ovom trenutku za nasilje u obitelju pretežno izriču novčane kazne u više od 60% slučajeva. U 1/3 slučajeva dolazi do obustave postupka. Imamo tako nedavno slučaj Daruvarac, jednog nasilnika koji je pretukao brutalno djevojku u Zadru, koji je zbog, tako kažem, pravosudnih smicalica izašao iz pritvora bez ikakvih mjera opraza. Ono što ova inicijativa Spasi me traži je zapravo da žrtva bude u središtu pažnje, da se izriknu mjere koje štite žrtvu. Oni će svoje zahtjeve predati vladi u ponedjeljak, no premijer Plenković je prije negdje 15 minuta došao na ovaj prosvjed. Ovoj inicijativi se pridružilo negdje preko Facebooka oko 50.000 građana. Ono što je zanimljivo kao jedan fenomen, ova Facebook grupa potakla je brojne hrvatske građane, brojne žrtve da ispričaju svoju tužnu priču, svoje potresne priče o nasilju, čak i pod imenom i prezimenom. Neki od njih su i danas na ovom prosvjedu. Bila je kolegica Nikolina Zavišić iz Zagreba. Hvala ti, pratit ćemo naravno i dalje ovaj prosvjed.